Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, pratite još jedno izdanje emisije Veliki ljudi. Danas ćemo na trenutak zastati i osvijestiti osjećaj kako je to biti dijete. Dok odrasli šute, mirno sjede i gledaju što se zbiva na sceni, u dječjem kazalištu uvijek sve tako nekako živo. Danas ćemo govoriti o Omiškom dramskom studiju dječjeg kazališta Harlekin i o ulozi kazališta u odgoju djece. Prije razgovora s našom današnjom gošćom pogledat ćemo zajedno uvodni prilog. Pri Centru za kulturu Omiš već više od 20 godina djeluje dramski studio dječjeg kazališta Harlekin. Osim u predstavama, mladi omiški talent igraju u igrokazima, sudjeluju u brojnim radionicama i kastinzima za filmove. Već treću sezonu školu glume u dramskom studiju dječjeg kazališta Harlekin vodi dramska umjetnica i glumica Ivana Đove Župa, koja marljivo radi s djecom i maksimalno unosi svoj duh. Kako često voli reći, Ivana Župa kod djece se trudi razvijati njihovu maštu, kreativnost i radoznalost i naučiti ih da glasno izražavaju svoje emocije na sceni. Njezin rad najbolje govori sam za sebe, pa je tako nedavno ovu osebujnu i zanimljivu dramsku umjetnicu i glumicu u omiškom kazalištu Mali princ ispratio eksplozivan i dug aplauz publike zbog njezine izvrsno odigrane uloge u monodrami Klitemnestra Marijana Matkovića u režiji Petra Buljevića. Tekst je vrlo aktualan, moderan i angažiran, propituje neke stvari koje su izuzetno, rekli bi naši političari, atraktivne. Kako onda, tako i danas. Tekst je nastao 70. godina. Klitemnestra je jedna, po meni, vrlo zapostavljena heroina antičnog doba. Ideja osnovna drame je pobuna jedne žene protiv normi svijeta, svijeta koji živi bez ljubavi, protiv umiranja života kojeg treba živjeti. Njen prkos i prezir osrednjosti takozvane građanske sigurnosti, snažan duh koji ubija zbog ljubavi, i ova sve prisutna Istanbulska konvencija. Klitemnestra Ivane Đove Župa silovitih je i snažnih emocija, tragedije igre ženskog i muškog principa, koja je u duboko proživljenoj i usredotočenoj igri dugoj 50 minuta zadobila potpunu pažnju publike. Mi smo odlučili raditi taj tekst koji govori o jednoj ženi koja se zove Klitemnestra, antička heroina, koja je prikazana u povijesti svjetske književnosti kao jedan od najnegativnijih likova, bilo da govorimo o grčkoj književnosti ili da govorimo o suvremenoj književnosti. Toj ženi nikad nitko nije dao priliku da progovori i nakon 3000 godina mi smo doveli Klitemnestru u Omiš. Klitemnestra je žena koja je nakon što je muž ubio kćerku odlučila ubiti njega. Priča je to o Trojanskom ratu, kojeg je, kako nam je ispričala Župa, započeo njezin muž Agamemnon, mikenski kralj i vrhunski zapovjednik ahejskih snaga iz čiste dosade. I ona je kao žena pokušala zaustaviti taj rat svim silama. Znači, kad se pokrenu kotači rata, tko te pita što je ostalo pred njima pogažene? O tome Matković priča i zato smo se odlučili baš za ovaj komad. Monodrama je izuzetno zahtjevan komad kojeg ne može bilo tko igrati. Prema mišljenju struke i kazališnih kritičara, ovu tešku disciplinu u kojoj dolaze do izražaja sve zamke glumačkog zanata uspjela je nadigrati i preskočiti Ivana Đove Župa. Njezin primjer pokazuje kako ljudska mašta i snalažljivost nemaju granice i dovoljno govori o njezinom radu s djecom u dramskom studiju dječjeg kazališta Harlekin, jer sa svojom vizijom kazališne umjetnosti kao vizije boljeg svijeta, Ivana Đove Župa želi djecu prije svega nadahnuti, potom obrazovati, a onda i zabaviti. S nama je danas gošća Ivana Đove Župa, dramska umjetnica, glumica i voditeljica dramskog studija dječjeg kazališta Harlekin. Dobro nam došla u Velike ljude. Hvala vam na pozivu. Evo, više od 20 godina u Mišu djeluje dramski studio dječjeg kazališta Harlekin. Na čiju inicijativu je osnovano i kako su zapravo krenuli ti prvi koraci? Dječje kazalište Harlekin djeluje, kao što ste rekli, preko 20 godina i to na inicijativu profesora Petra Buljevića, koji je sadašnji ravnatelj Centra za kulturu Omiš. Ja sam došla prije nekih 3 godine u Omiš na njegov poziv i počeli smo sa dramskim radionicama za djecu. Imamo kontinuirano taj dramski studio koji traje treću sezonu. Sezonu vodimo od školske godine, znači od početka školske godine vršimo upis djece i to osnovnoškolske dobi i završne sate nekako smo prilagodili da budu
ili u sklopu proslave Dana grada, što je sad tijekom 5. mjeseca, ili sad za kraj godine, početkom 6. Koliko članova kazalište broji? Trenutno u dramskom studiju imamo nekih 30 djece, podijeljene u dvije skupine, u mlađu i stariju. Mlađa nam je negdje do 10 godina, s tim da imamo i par preškolaca. Jednostavno ih nisam mogla odbiti pošto su toliko kreativni i zabavni. I starija grupa od nekih 12 do 14 godina. Koliko su djeca zainteresirana biti dio cijele te kazališne priče i kakve su zapravo njihove reakcije na kazalište? Reakcije na kazalište su izuzetno ugodne i više od toga, zato što djeca su danas preopterećena. Roditelji žele da idu na sport, da se bave razno raznim izvanškolskim aktivnostima, da upisuje strane jezike, jednostavno nemaju vremena za sebe. Kazalište je to koje pruža mogućnost da oni budu ono što jesu. Da kroz neki naš zajednički rad pokaže svoju kreativnost, da se opuste, da pronađu sebe, da uživaju u tome. Kako izgleda vaš jedan, evo, prosječan dan u kazalištu sa djecom? Što radite? Evo, kako započinjete? Mi trenutno imamo satove dva puta tjedno, po jedan školski sat, neki znači 45 minuta. Nekad je potreba sigurno veća, tako da kad smo u pripremama za predstave, imamo i blok satove i oni su jako uzbuđeni, ja sam isto jako uzbuđena. Počinjemo uglavnom sa zagrijavanjima tijela i glasa. Mislim da su to neke osnove zato što oni dođu pod pritiskom, većinom dođu nakon škole, s obzirom da vodimo ponedjeljkom i srijedom, uglavnom imamo satove, tako da su opterećeni, pa da li sam dobro napisao kontrolni, što će mama reći, što će tata reći. Ovdje je jedan prostor za njih da budu ono što jesu. Da se opuste, da se zagrijemo, da zaboravimo tih barem na sat vremena svoje probleme koje nas muče i da budemo veseli i zaigrani. Možemo reći onda da za vas kazalište ima neke terapeutske vrijednosti. Ne samo za mene, ne samo za mene. Svakako ima terapeutske vrijednosti. Za djecu pogotovo. Pogotovo vidim sad velike promjene. U ove 3 godine kod nekih članica koji su bili na početku dosta sramežljivi, samozatajni, sad se sami javljaju prvi za pitanje, prvi žele veće uloge, žele više teksta. Tako da smo, mislim da smo na dobrom putu i da smo kod nekih napravili jako dobar posao. Naravno, pred nama je jako puno rada, tako da se nadam i vjerujem u njih i koliko oni vjeruju u mene. Iza vas je, Ivana, dosta godina rada. Tu je i nekoliko predstava iza vas, onih poznatijih, možda Mali princ, Matovilka. Možete li nam se vi sjetiti nekih, evo, od kad već vodite 3. sezonu dramskog studija? Predstave koje ste nabrojali je režirao i radio s njima spomenuti profesor Buljević. Ja ne radim klasično, recimo to tako, u navodnike. Klasično da se mi fokusiramo isključivo na predstavu. Nama je bitni proces. Tako da je meni jednostavnija varijanta da ja prvog dana napravim recimo neku audiciju, primim djecu, izvolite tekst, idemo radi predstavu. Ne, mi se fokusiramo na to da djeca su koautori predstave. Djeca su ta koja stvaraju. Tu dođe kroz vježbe improvizacija sjajnih tekstova, koji meni je žao što ne mogu na licu mjesta zapisati. Tako da tijekom godine isproduciramo minimalno 2 predstave i to obično budu prigodne predstave za božićne, novogodišnje blagdane i za kraj godine ili za proslavu Dana grada. Imali smo prošlu godinu za Uskrs. Sada planiramo izvesti 2 predstave koje su opet, jedna je za mlađu skupinu, tko je smjestio, zašto je Vuk uvijek kriv? Neka varijanta tko je smjestio Crven kapici. Tako da mi svi ovi mališi dobiju prostor da prezentiraju sebe kroz svoj najdraži lik. A starija grupa će se predstaviti sa predstavom Nedostajem sama sebi, Samo reci ne. Zašto Samo reci ne? Zato što je edukativnog karaktera. Želimo osvijestiti publiku, njihove vršnjake u problemima narkotika, droga. Mislim da je to zapostavljeno neko područje i da nam osnovnoškolci, pogotovo ti viši razredi koji
se susreću sa raznim predavanjima o drogama, na jednoj nuđe, na drugoj izađe. A ovako ko će doći pogledat svoje vršnjake kroz jednu njima blisku ispričanu priču, mislim da će im doći negdje i da će ostati da kažu ne drogama, ne porocima. To je odlična stvar kazališta što je zapravo realan odraz života vidimo na sceni. Tako je, tako je. Kroz to vidimo emocije, vidimo probleme s kojima se svi svakodnevno susrećemo tako u životu. O kojim kazališnim komadima, odnosno, pardon, problemima progovaraju vaši kazališni komadi? Evo, sad sam spomenula, znači, ovo za narkotike, to je starija grupa. Međutim, što se mlađih tiče, nekako ne želim se fokusirati, oni su još premladi, međutim, mislim da je bitno da dođu do te neke granice, da se oni mogu osloboditi, da oni mogu reći svoje mišljenje, bez straha da će ih neko osuđivati, bez straha da u razredu, ako imaju problema sa vršnjacima, to se često događa, svjesni smo razno raznih mobinga i svega, nemaju mogućnost reći i roditeljima, doći kući, mama, dobio sam jedinicu. Mi radimo na tome da oni bez straha to kažu, da se oslobode. Jasno i glasno. Da su svjesni za svoje posljedice. Radimo na istini, na imaginaciji, na čari i povjerenju u partnera, u partnerskoj igri. Pokušavamo približiti, kao što ste spomenuli, znači, kazalište treba biti odraz života. Mi ne izmišljamo toplu vodu. Mi radimo na nekim konkretnim stvarima. Tako da je i terapeutski, i zabavno, i edukativno. Kako djeca reagiraju na predstave? Jesu li zahtjevna publika? Izuzetno su zahtjevna publika, puno zahtjevnija od odraslih, zato što djeca ne znaju lagati. Djeca su vam iskrena i ako im se nešto ne sviđa, oni će to jasno i glasno reći. Ili će vikat bu na otvorenoj sceni. Za razliku od njih skrivenih emocija. Tako je, za razliku od odraslih koji, eto, iz pristojnosti neće ništa reći. Tu se moram referirati baš na svoju predstavu od prije dva dana, gdje moj lik pita publiku jasno i glasno, gledam vas u oči i pitam vas. I svi šute. Ja da sam u publici, ne znam da, ne vjerujem baš da bi šutila, ali kao došli smo mi na predstavu i očekuje se od nas da šutimo. Ovce. Radi se o predstavi? Radi se o predstavi Klitemnestra, autora Marijana Matkovića. Radi se o ženi koja je usudila se stati iz svojih odluka, usudila se pobuniti protiv jednog svijeta, svijeta bez ljubavi, protiv situaciju u kojoj smo danas, iako se radnja događa, moram napomenuti, za vrijeme Trojanskog rata, znači da je nekih 10.000 godina prije Krista, a tekst je napisan početkom 70-ih, vrlo je aktualan i danas. Pitanje Istanbulske konvencije. Što bi vi osobno napravili da vam vlastiti muž pred očima zbog višeg cilja ubije vlastito dijete? Kako bi vi reagirali? Znači, iako je djelo iz prošlosti, još uvijek aktualno danas progovara. Tako je, to jeste iz prošlosti napisano, ali je rat je uvijek rat. Kad se priča o Trojanskom ratu, to je i ovaj rat, domovinski rat. Prije nego da se dotaknemo ovih vaših zanimljivih kazališnih komada, nećemo sve sad otkriti. Što za vas predstavlja režiranje za djecu? Koliko vam to znači? Pa ja nisam klasičan režiser, niti mene to u suštini zanima kao takva kategorija. Postoje ljude koji se bave profesionalnom režijom, koji vole da ih se sluša, koji vole ti stani lijevo, ti stani desno, ja imam viziju toga. Ja ne radim na taj način da kažem djeci morate to, to i to. Ne. Naš projekt, naša predstava je naš zajednički rad. I ja želim da oni svi sudjeluju u tome. Tu moram obavezno napomenuti da imam jednog divnog mladića koji mi jako puno pomaže zadnje dvije godine u radu dramskog studija. On je sam nekadašnji Harlekin i nadam se ubrzo moj budući kolega, mladi Mate Tavrić, koji
je i koautor svih tekstova i koji s njima obavlja neke, mogu reći, tehničke stvari od zagrijavanja, od vježba opuštanja. On je nekako iznutra, jer ja jednostavno ne stignem sve sama, radim i svjetlo i ton i kostim i scenografiju. On je to taj koji drži nekako na okupu, osoba u kojoj ja imam povjerenja, u koji oni već sada imaju povjerenja. Možemo reći vaša desna ruka. Apsolutno. Mate Tavrić je moj definitivno desna ruka. Ja se iskreno nadam da će to prepoznati i na akademiji i da će napokon upisati akademiju i biti moj profesionalni budući kolega. Evo, iz vaše priče smo mogli zaključiti kakva je vaša vizija kazališne umjetnosti koju imate za djecu. Mogli smo osjetiti da tu je puno omiških talenata. Nećemo ih sad imenovati. Ali kako gledate na ulogu kazališta u odgoju djece? Kazalište je vrlo bitno i vrlo zapostavljeno, nažalost. Zato što u doba ove suvremene tehnologije, gdje je meni nečakinja od niti dvije godine zna listat po mobitelu i nečak koji sam zna sebi upaliti YouTube, pitanje je zašto bi roditelj uzeo dijete za ruku i odveo ga u kazalište. Što kazalište nudi? Neki komad koji teško da će ga pročitati protiv svoje volje u školi kao lektiru. Zato želim izaći iz tih nekih ustaljenih okvira, želim približiti kazalište mlađoj publici. Mi zato imamo predstave na otvorenom. Napravimo gostovanje u drugim školama. Pokušamo napraviti taj neki čak možda interaktivni pristup djece publike. Iz vašeg studija, oprostite, Ivana, sudjeluju i u castingzima za razne filmove. Pa evo, od ove godine imam sreću da su prepoznata naša djeca i sudjelovale su već sad u novom filmu koji se snima, baš aktualna film se zove Zaljev, u fazi je još uvijek stvaranja. Oni su vrlo hrabro, njih četvoro, moram pohvaliti, vrlo hrabro sudjelovali u svom debiju. Snimali su na Karepovcu, ne treba vam više ništa reći, prije sanacije, još uvijek sad su stali radovi, prije nego su stali radovi sa maskama, tako da im skidam kapu. Puno su hrabriji od mene. Zanimljiv izazov. Izuzetno zanimljiv izazov i sad su sudjelovali u novom castingu, pa ćemo vidjeti. Što mislite o uključivanju kazališne umjetnosti kao izborne nastave? Mislim da bi to bilo gotovo neophodno. Gotovo neophodno. Zašto? Zato što je u odgojno-obrazovnom sustavu izostavljen taj segment komunikacije. Djeca čuju na televiziji svašta, ne znaju što se događa oko njih. Roditelji su opterećeni, nemaju vremena dovoljno. Dobra većina roditelja nemaju vremena za djecu i njihova pitanja. Tako da postoje, moram pohvaliti stvarno neke učiteljice hrvatskog jezika, pogotovo koje se bore i za čakavsko narječje, bore se za očuvanje tog nekog kazališnog izričaja. Tako izvornog. Da mislim, izvornog, da. Naletila sam malo istraživajući o vama na vaše najdraže citate, možemo to tako kazati, koje često ističete. Dva su, pa ću ih sada pročitati, evo da gledatelji čuju. Razuman se čovjek prilagođava svijetu, dok nerazuman nastoji svijet prilagoditi sebi. Zato sav napredak ovisi o nerazumnom čovjeku. To je prvi. A drugi, volim pomalo pripadati ovim nerazumnim, jer ipak su amateri izgradili Noi Noirku, a profesionalci Titanic. Jesu li vam ove riječi neka misao vodilja na kazališnim daskama i vašim životu? Apsolutno. To su mi jedan meni vrlo drag kolega, glumac, je izjavio davnih dana kad smo se upoznali da biti glumac nije zanimanje, nego dijagnoza. Ja nekoliko godina, baveći se nekim drugim stvarima, nisam bila na sceni aktivna. I to me je jako puno koštalo. Falilo mi je. Nedostajalo mi je vratiti se i stati pred publiku. Zato što niti jedna predstava nije ista. Vi imate tu povratnu informaciju na licu mjesta. I svaka uloga je drugačija. Apsolutno. Kad snimite film, to je ponovite 50 puta. Kadar, dok redatelj ne bude zadovoljan, to je to. Kada se rodila vaša, oprostite, ljubav prema glumi? Prvi put.
To mi je malo teško reći s obzirom da sam ja dijete iz geta, dijete sa Karanine Poljane, nekako sve predstave splitskog ljeta su se događale ispred kuće, glumci su se često presvlačili u našem stanu. Imam zabilježeno sa nekih godinu i pol dana gdje me mama drži na prozoru, a ja gledam Šerufilu u izvedbi legendarne Marije Danire. Ja sam odrastala sa tim kazalištem i to kazalište je nekako u meni. I samim, čak pred školsku godinu, znači pred početak u osnovnoj školi, sam počela sa Mozaikom, još kod Lepe s moje pokojnim Frankom Strmotićem, kasnije prešla u GKM, tako da... Sjećate li se svoje prve uloge za djecu? Prve uloge za djecu? Mogu se sjetiti prvog stiha kojeg sam izgovorila, mislim, u prvom osnovne, koji je negdje još uvijek ostao, kaže: ja sam cvjetak mali, nitko me ne hvali, pješaci me ne paze, već me grubo gaze, a ja ipak širim krila jer sam od polivinila. To ostaje nekako, mislim, to je neki prvi osnovne, a početkom drugog osnovne je bio neki veliki casting za moju prvu reklamu za čizmice i kabanice, i to smo snimali u tadašnjoj Titojevo vili, danas vili Dalmaciji. I to su mi neki prvi početci. Dosta ste uloga odigrali, spomenuli ste Klitemnestru, a ja bih nadodala još i prvu omišku monodramu Ja sam dama. Tu ste tumačili, odnosno igrali naslovnu ulogu. O čemu se točno radi i kako ste se snašli u cijeloj toj priči? Predstava Ja sam dama i tri točke. Te tri točke bipidu. P materina, jer je ovaj, to je puni naziv te predstave. Predstava je nastala opet zahvaljujući Petru Buljeviću, koji je prepoznao Facebook statuse Omišanke Mary Bauk. Mi smo napravili, to jest on je dramatizirao 18 Facebook statusa u jednu priču. I ovo je prvi put da je zabilježeno da neki novi mediji služe kao inspiracija za kazališni komad. Evo, da se gledatelj upoznaje, zapisi su skidani sa Facebook profila autorice Mary Bauk i tako se polako gradila priča komad po komad. Tako je, i moram se pohvaliti da je predstava u prošle godine u službenoj konkurenciji od 61 prijavljene profesionalne predstave u Hrvatskoj prošla strogu selekciju, izabrana među 15 najboljih predstava u Hrvatskoj i gostovali smo na Festivalu glumca. I ove godine ćete imati ponovnu priliku pogledati na omiškom kulturnom ljetu. Monodrama, možemo, Ivana, kazati da je jako zahtjevan kazališni komad. Nije lako uru vremena, možemo to kazati, primjerice sam sa sobom biti na sceni, uspostaviti monolog, ali i dijalog sa publikom. Monodrama je za sve koji su upućeni najteži kazališni oblik. Sami ste, koliko god je olakotna okolnost da nemate partnera pa se ne bojite da će vam zaboraviti tekst, prepušteni ste sami sebi. Sat vremena interakcije sa publikom, interakcije u debele navodnika, zato što i kad pitate nekoga, ljudi pobjegnu. Zato ljudi ne vole sjediti u prvom redu, da ne daj Bože ih ne bi uključili. Mm-hmm. A ovdje je, znači, ta monodrama, mogu reći, plašt nekog finog sarkazma, ironije. Mi svaki put kad igramo predstavu ubacimo jedan dio aktualan, referirajući se na političku situaciju danas. Jel se možda vidite više po vašoj osobnosti u drami jednoj? Sad, drama, komedija... Ili vam je sve jedno ipak? Pa nije mi sve jedno, ne može mi biti sve jedno. Kaže da je uvijek lakše nekako nasmijati publiku. Lakše. Neki kažu lakše, neki kažu teže. Ako mislite na improvizacije pa aktualne teme, pa će vam se publika nasmijati. Ali napraviti pravu komediju je istinski teško, zato što je morate svaki put ponoviti isti tekst pred novom publikom. I nama više ne postaje, kad čujete isti vic 10 puta, više vam nije smiješan, jel da? Izazov je unijeti nešto drugačije malo. Tako je, tako je. Ne bi se baš definirala da li više volim dramu, komediju, tragediju. Volim dobar tekst, volim dobar izazov. To je ovo
razuman se čovjek prilagođuje svijetu. Ne želim se prilagoditi svijetu. Moram, zato što živim u društvu kako je, uređeno je, moram funkcionirati po nekim pravilima, ali želim malo izaći iz tih okvira. Evo, vaš izazov je sigurno u radu s djecom. Što publiku očekuje na program ove godine u Dramskom studiju Dječjeg kazališta Harlek? Evo, znači, sad za kraj godine imamo te dvije predstave koje smo naveli, tako da pozivam sve vaše gledatelje da nam dođu, da nam uljepšuju taj dan. Obavijest će biti sigurno i na plakatima i na stranicama i Facebook stranicama Centra za kulturu Omiš. Onda ćemo napraviti jednu ljetnu pauzu zato što tijekom ljeta imamo izuzetno bogato omiško kulturno ljeto i planiramo nastaviti sa radom početkom iduće školske godine i napraviti audiciju za nove članove. Kakvi su vam planovi u budućnosti? Evo, vizija kazališne umjetnosti u Dramskom studiju Harleki. Mi svakako, znači, uz Dramski studio nastojimo imati što bogatiji kazališni repertoar. To je jako teško sami s obzirom na financijske mogućnosti. Što se tiče scenografije, kostimografije, kostima, većinom to izrađujemo sami. Snalazimo se, posuđujemo. Tehnički uvjeti su nam sjajni. Imamo možda najopremljenije malo kazalište, ako izuzmemo velike kuće poput HNK, u Dalmaciji sigurno najopremljenije tehničke kazalište, čak i za puno veće profesionalne produkcije. Ali nažalost imamo jako malo termina. Ja sam iz Splita, vozim svaki dan, ne mogu se fokusirati isključivo na to. Treba još ljudi. Ne možemo se klonirati niti ravnatelj koji je jedini, mogu reći, stalno zaposlen uz dvije još njegove radnice. Treba još zaposliti nekoliko ljudi koji će biti tu stalno i koji će se fokusirati na promocanje kulture da se priključe. Inače, djelujete u Ilirskom sjemeništu. Za sve one koji ne znaju, aktualni ste i na vašoj Facebook stranici. Svima je vaš kontakt, mail, mogu vam se javiti. Apsolutno. Danas smo sve saznali o Dramskom studiju Dječjeg kazališta Harlekin i nadam se da će se djeca koja se još uvijek nečekaju pridružiti vama na vašim kazališnim daskama. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, ostanite još malo uz nas. Vrijeme za kratki presjek tjedna. Učenice i nastavnice Kaštelanske srednje škole Braća Radić, brojni volonteri, ronioci i ribari u samostalni pogon Kaštela proteklog vikenda proveli su već tradicionalnu petu po redu akciju čišćenja plaže Bile u Kaštelšta Filiću u neposrednoj blizini školske zgrade. Podršku i pokroviteljstvo akciji dali su turistička zajednica i grad Kaštela. Cilj ove akcije je prikupiti smeće koje se nalazi na plaži i analizirati sadržaj, dakle koliko ima plastike, koliko ima drva itd. Akcija se u biti zove Clean Up the Med, očistimo Mediteran, odnosno plaže. Kako bi osvijestili sebe i svoju okolinu o problemima zagađenja obale i podmorja, učenici srednje škole Braća Radić željeli su sudjelovati u ovoj međunarodnoj ekološkoj akciji, jer na morskom dnu još uvijek se nalazi raznolik izbor smeća. I to je jedna velika organizacija koju mi obavezno sudjelujemo. Dosta se smeća izvadi i to je nama drago da i mladi vidu kako mi to radimo i to sve, da danas sutra ne bi oni nešto bacali tako. Nakon vrijedne vikend akcije učenika Kaštelanske srednje škole Braća Radić, Kaštelanska šljunčana plaža Bile koja se proteže Kaštelšta Filićem sada je čistije obale i podmorje. I ove godine u mjesecu svibnju diljem Hrvatske pod geslom Ja ću biti olimpijac održan je 17. po redu Olimpijski festival dječjih vrtića u kojem je sudjelovalo oko 150 djece iz dječjeg vrtića Omiš uključujući djecu s posebnim potrebama kojima je pripala velika čast da nose olimpijsku zastavu. Predškolci su pokazali spretnost i vještine kroz nekoliko disciplina za koje su se pripremali tijekom cijele godine. Puno sam se pripremala i obožavam ovaj sport. Danas ću se natjecati u bacanju loptice. Ja sam se kući dugo, baš dugo pripremala i puno vježbala. Olimpijada mi je draga i najdraža mi je štafeta. Pa pripremala sam se jako dugo,
a najdraži sport mi je nogomet i sudjelujem u štafeti. Mali Omišani morali su savladati brojne discipline, a u nastojanju da što bolje odrade postavljene zadatke, najveća podrška bili su im roditelji koji su ih bodrili s tribina. Hrvatski olimpijski odbor i Olimpijski festival dječjih vrtića organizirao 2002. godine, a od tada je više od 150.000 djece sudjelovalo u njemu. Bilo je to sve što smo pripremili za ovaj put, dragi gledatelji. Nadam se da ste uživali, nešto novo naučili. Ostanite dalje uz program Televizije Jadran, a mi se vidimo sljedeći tjedan. Lijep pozdrav!